kada je u pitanju, generalno mogu reći kada je u pitanju okoliš i kada je u pitanju zakon o pristupu informacijama, da naši građani nisu dovoljno informisani, niti poznaju procedure, niti način kako da primjene zakon. I ono što je u suštini po meni najveća zamjerka i sebi kao građaninu, ali i svima ostalim, između ostalog i poruka, da ne ustrajavamo na našim pravima. Da na prvoj prepreci odustanemo. Mi dok ne budemo imali kristalno jasan stav ili sudsku odluku o načinu kako se zakon mora primijeniti, svi možemo lutati beskrajno, bez odgovora na pitanja bitna za život, svakodnevni život. Evo, postoji li jedan sudski proces da je trenutno pokrenut po ovim pitanjima? Pa, obzirom da je zakon o pristupu informacijama, da su zakoni, reći ću, doneseni 2001. godine, sada je 13. Mi u posljednje dvije godine imamo povećan broj tužbi kad su u pitanju entiteti na kantonalnim, odnosno okružnim sudovima, odnosno pokrenutih tužbi u upravnim sporovima i na sudu Bosne i Hercegovine. Dakle, tek u posljednje dvije godine se počinje u suštini uočavati šta je problem u primjeni i na koji način zakon treba primjenjivati.